Epidemija koronavirusa dodatno je zakomplicirala i onako lošu situaciju u hrvatskom zdravstvenom sustavu. Ja ne bih rekao da je zakomplicirala, u biti je izbacila na vidjelo sve ono loše što do sad nismo imali prilike vidjeti u hrvatskom zdravstvenom sustavu. Veliki dio oko koronavirusa naravno odradili su medicinske sestre i liječnici, pogotovo mladi liječnici kojima je sad napokon prekipjelo. Naime, mladi liječnici nezadovoljni su cijelim sustavom specijalizacije, traže reformu zastarjelog sustava zdravstva i žale se na neadekvatnu edukaciju. Dodaju kako su najveći problem robovlasnički ugovori, a više o svemu tome danas će nam reći dr. Fran Stjepan Naranđa iz inicijative mladih liječnika. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan i dobrodošli. Evo, kao što sam rekao u uvodu, mnogih tih problema ima. Koronavirus, epidemija koronavirusa sigurno je izbacila ono sve najlošije u našem zdravstvenom sustavu na vidjelo, što mi nismo imali prilike do sad vidjeti. Znamo da se medicinske sestre jako puno rade, da ih ima jako malo. Znamo da su i liječnici stvarno dali sve od sebe i odradili su svoje smjene. No za vas evo, nismo imali prilike čuti, znati. Mi obično, većina ljudi misli, kad si doktorirao, tamo si postao doktor medicine, ti si već nekakav liječnik. Što u biti vas muči? Što je ono što je sad ova zdravstvena situacija cijela pokazala da ne valja u vašem radu? Znači, pandemija nije početak zapravo tih vidljivih problema koje su nam se ukazali tijekom ovih zadnjih par godina. Sve stavke koje mi zapravo iznosimo su nešto što naše institucije, znači glavne reprezentativne udruge, se time bave već godinama. Znači, Komora, Sindikat, HUBOL i KOHOM. Svi oni to već, kažem, govore i iznose takve probleme ministarstvu godinama. Mi smo samo ti koji smo počeli smo kao mala udruga liječnika, nas desetero, se ušlo u kontakt sa mrežom specijalizanata i specijalista kroz društvene mreže, da vidimo kako oni zapravo vide trenutnu vizuru, kakva je zapravo vizura zdravstva danas. I ponavljali su se iste stvari. Znači, problemi sa vremenom, problemi sa brojem ljudi koji su na raspolaganju. Možemo u medijima konstantno vidjeti žalbe pacijenata da ne mogu doći do svojeg liječnika, da imaju jako puno problema sa... Moja liječnica ima, obiteljska liječnica ima skoro 2000 pacijenata. I ja shvaćam da njoj nije nimalo lako. Danas pregleda 40 pacijenata. Ako se ne varam, nekakva norma koliko sam ja uspio pročitati je negdje 12-13 liječnika, 12-13 pacijenata po danu po liječniku u njegovom radnom vremenu, da se on može posvetiti normalno svakom liječniku. Što je daleko van normi. Znači, da, znam... Od nas je 50, 60, 70 više pacijenata po liječniku. Više. Ja sam uđem u kontakte s svojim kolegama koji odrade do 100, 120 pacijenata dnevno. I to u jednom radnom vremenu nije dovoljno veliki fokus na jednog pacijenta da se obradi pacijent kako spada. Znači, da se da mu adekvatnu zdravstvenu njegu. I to je nešto čime se mi borimo već dosta dugo. Mi kao inicijativa zadnjih par mjeseci ukazujemo sve više i više na takve probleme. Ono što je još više pokazalo trenutno istraživanje strane Komore koje su iznijeli u zadnjih par mjeseci, koje je pokazalo pravo nezadovoljstvo mladih liječnika. Mislim da stari liječnici bi mogli puno više reći od nas mladih koji smo možda tek počeli ili slično. Ali evo, brojke pokazuju, znači, u tom istraživanju se djelovalo 5077 liječnika u Republici Hrvatskoj. Od njih 5000, 3000 je ukupno specijalizanata, mladih specijalizanata u Hrvatskoj. Od njih mladih je sudjelovalo 1222. 55% njih nema dovoljno vremena odraditi svoje osnovne dužnosti na svojem radnom mjestu. Dakle, vi samo da kažemo našim gostima, vi nakon što završite fakultet, izaberete jednu od specijalizacija, sve ono što mi posjećujemo, naravno specijaliste, doktore, i dok vi učite, biti neurolog, kirurg, internist, nije bitno, kardiolog, vi i radite u bolnici. Radite na hitnoj pomoći ili radite baš na odjelu kako koji? Ovisi o specijalizaciji, naravno. Znači, ja trenutno radim na vanbolničkoj hitnoj, koja ima per se specijalizaciju, ali nisam ušao u sustav specijalizacije kao nauke. Ali drugi kolega, znači, ovisi naravno o specijalizaciji. Da li radi na hitnom bolničkom prijemu, da li radi na odjelu i slično, i u salama, znači, koje je vezano za kirurgije i slično. Ali kažem, svi pacijenti se žale na manje
manjak liječnika, na manjak vremena, na manjak mogućnosti obrade koje oni zahtijevaju. Kao što sam prethodno rekao, 55% njih nema vremena odraditi svoje osnovne dužnosti na svojem radnom vremenu zato što su preopterećeni količinom posla. 66% njih nema vremena, smatraju da nemaju dovoljno vremena za pacijente. Što je užasno poražavajuće jer mi ne možemo pružiti adekvatnu uslugu za takve pacijente, kao što ste sad prethodno rekli, da ne može doći u kontakt sa svojom liječnikom obiteljske medicine, koji su maksimalno opterećeni po smjeni sa brojem pacijenata. Dvije trećine njih radilo je tijekom svojeg radnog vremena bolesno, što je samim time se smanjuje kognicija tih liječnika da uspiju ustanoviti pravo dijagnostički postupak i terapijski postupak kasnije. Više od 50% njih radi na dva ili više radilišta u isto vrijeme. Znači, ne samo jedna ambulanta, znači dvije, tri ambulante. To je još dodatno opterećenje njih 50, 60, 70, kao što ste spomenuli, možda čak i više, što je ogromna brojka. Znači, mi nemamo vremena uopće obraditi pacijenta. Kako uspijete učiti? Mislim, nije baš to me naravno zanima. Kako uspijete učiti tu specijalizaciju dok evo sve ovo radite? U kontaktu sa mladim kolegama i našim prijateljima smo ustanovili da neki nemaju uopće vremena obraditi s literaturu koja im je potrebna. Neki niti nemaju uopće pravilnu literaturu koja je propisana za specijaliste, što je jedan od zahtjeva koji mi i pišemo na... Kako nemate? Nemamo službu, tako je. Znači, nije propisana... Nemojte me krivo shvatiti, ali ne bi ja baš u doktora koji specijalizira neurologiju bez knjige, ne bi ja baš nijemo pokucao na vrata. Nije baš... Mislim, ne postoji propisana literatura kao takva. Znači, to je doslovno samo... Nađe knjigu... morate naći sami literaturu. Nađe knjigu, čitaj. Literature ima je. Nađe knjigu, čitaj. Snađe se, druže, kako bi se reklo. Ne? I to je užasno poražavajuće, jer mi nemamo nikakvu pravilnu podršku ili propisanu edukaciju koja je nama potrebna za pravilnu obradu pacijenata, da, mislim, njihovu korist, ne, naravno. I to je stvarno jedna od stavki s kojima se mi borimo kontinuirano. Jedna od stvari koje spominjemo je reformu zdravstvenog sustava u korist poboljšanja statusa pacijenata i liječnika. Znači, smanjenje liste čekanja kroz telemedicinsko savjetovanje, otvaranje e-kartone u kojima bi svaki liječnik mogao pristupiti na razini primarne, sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite svim dijagnostičkim postupcima koje je pacijent prošao. Da, mi obično sad nosimo ono 20-30 punteve papira, i onda dajemo doktoru da on tamo to čita, pa to uvijek se malo i u prijevodu izgubi neke stvari i slično. I umjesto da se fokusira na samog pacijenta, on tad mora izlistavati. Ponekad papira nema jer možda pacijent nije dovoljno ili su se spontano pogubili. Nebitno, ali takve stvari treba promijeniti. Znači, upravo ta digitalizacija je ključna da se možda centri međusobno mogu lakše komunicirati za bolju obradu i bolju zdravstvenu njegu koja se pruža od strane liječnika. Koliko vi specijalizanti, je li to onako kako onim serijama koliko možemo vidjeti, znači ono ide doktor pa onda 10 onih specijalizanata za njim, pa onda na taj način i donekle na odjelima učite, je li to baš tako kod nas ili nije, kako to izgleda? Nije, nažalost, specijalizant je prepušten sam sebi. Nije uvijek takav slučaj, znači svaki specijalizant ima svojeg mentora, ali kontakt... Ali taj mentor ima nekad i po 10 specijalizanata. Tako je, znači ima ih previše. Ne može se fokusirati kako spada na svojeg kolegu, mlađeg kolegu. Ne može pružiti adekvatnu edukaciju koja je potrebna. U principu je to rad na odjelu ili na hitnom bolničkom prijemu i što bude. Kako ste mi sad rekli, izgleda kao kad, ono kako smo mi učili plivati, ubace vas u vodu. Pa ako plivate, ako ne plivate... Žao mi je. Doslovno. Jeste li tražili pomoć od ministarstva? Jeste li pokušali doći u nekakav kontakt s ministrom Vilim Berošom? Mi smo ušli u kontakt sa ministarstvom i sa ministrom Berošem i dobili smo povratan odgovor. Mi imat ćemo sastanak 3.10. sa ministarstvom. Nadamo se pozitivnom ishodu, da će nas se čut i slično. Ali evo, mi još uvijek nastavljamo 24.9. ići na taj prosvjed, jer moramo malo potpaliti vatru. Znači, u vrijeme koje smo odabrali 11.55, jer je 5 do 12 već za ove promjene, i ovo su stavke koje se, već kažem, glavne naše udruženje, znači Komore, Sindikat, Hubol i Hokom, se bave već godinama i oni već imaju komunikaciju. Pružaju podršku za ovaj prosvjed i doće na ovaj prosvjed. Tako je, oni pružaju veliku podršku i užasno smo sretni zbog toga što nam pružaju tu podršku. I oni su, kažem, prethodno ulazili u komunikaciju sa ministarstvom.
da li je bilo uspješno ili neuspješno, ne mogu govoriti u njihovo ime, ali smo čuli u medijima da nisu bili pretjerano zadovoljni. Da. Spomenuli ste robovlasničke ugovore, to sam ja u najavi spomenuo. O čemu se točno radi? Znači, svaki specijalizant kada ide u potpisivanje ugovora za specijalizaciju, radi se o tim arbitrarnim iznosima, odnosno troškovima same specijalizacije, odnosno edukacije, koji su preveliki. To baziramo na iznosima od 250 tisuća do 1,5 milijuna troškova ukoliko sam specijalizant odluči se prebaciti u nekakav drugi centar ili odluči prekinuti specijalizaciju u bilo kojem trenutku iz bilo kojeg razloga. Bilo da je to možda samo ustanovila samo ustanova koja propisuje specijalizaciju ili specijalizant. Znači, ako oni vama prekinu specijalizaciju, vi morate platiti bez obzira to što su oni prekinuli ugovor. Tako je. Ima raznih ugovora i raznih ugovornih obveza i takve stvari su notorne, bizarne. Užasno bizarno vraćate takve iznose za edukaciju. Mislim, jasno je nama da... Zašto, ja se ispričavam što vas prekidam, zašto, evo recimo, ja sutra odlučim biti specijalist gastroenterologije i nekako mi se ne sviđaju crijeva, pa se prebacim na nefrologiju. Zašto moram plaćati, ako sam prekinuo, a ista je ustanova? Ili, mislim, isti je sustav, budemo realni, hrvatski zdravstveni sustav je jako centraliziran, državan je, ima monopol. Zašto bi neko iz jedne bolnice, recimo iz KBC Osijek, kad se prebaci u KBC Zagreb, zašto plaća? Mislim, da se razumijemo, ti iznosi, mi stvarno da su problem iznosi. Znači, sam plaćanje tog prebačaja, da li je potreban, da li nije, ukoliko ste na pola same specijalizacije shvatili da to nije za vas, je pitanje za nekakvu, za drugo vrijeme i drugu temu, ali sam iznos je problem. Znači, troškovi same specijalizacije nisu oni koji su propisani. Znači, 250.000 kuna je nešto što je ogroman iznos za, znači, plaćanje mentora, plaćanje samih literature koja ne postoji, specijalističkih ispita i slično. Takve stvari su, znači, to je prevelika cijena za stavke koje bi se trebale navodno plaćati. Tako da... Biti vi plaćate uslugu koju ne dobijete. Tako je. Nešto slično koji pacijenti, jer plaćamo uslugu, a u biti je ne dobivamo. Na vrijeme ili uopće. Da, ili uopće. Osim tih problema, jesu li specijalizanti kod nas plaćeni? Vi dobivate plaću za svoj posao. Mislim... Jesu, naravno da su plaćeni. Zapravo čak i to ovisi. Recimo, ako vi obirate platiti specijalizaciju na koju biste išli, što ovisi cijena od 10 do 30.000 eura godina, ovisi zapravo koliko, bi na koji način trebao funkcionirati u daljnjim stavkama, ali... Ako možete samo ponoviti pitanje, ispričavam se. U biti sam vas pitao, vi kao specijalizant, doktori, budući doktori, specijalisti nečega, za vrijeme svoje specijalizacije primaju i određenu plaću. Primamo plaću, da, tako je. I ta plaća je vam dovoljna s obzirom na to da morate učiti cijeli dan i da morate raditi cijeli dan i da vjerovatno imate i dežurstva koja morate odraditi. Je li ona adekvatna? Prema vašem sad ovim, i znanju i vašem radu. Prema sad ovim istraživanju koje je provela samo komora, 11% njih je apsolutno nezadovoljno sa iznosom plaće koju dobiva s obzirom na trud koji ulaže. Tako da mislim... Dakle, i tu ima problema. Odnosno, 11% je zadovoljno. Zadovoljno. Znači, 1 od 10 njih je zadovoljno zapravo samo plaćom, ostatak je apsolutno nezadovoljno iznosom. Je li to isto nekako arbitrarno odlučuje svaki KBC za sebe ili je to propisano nekakve... Ovisi o specijalizaciji. Znači, ni to nije nešto što... Nije u potpunosti ustanovljeno. Kad ovako pogledate, ima dosta vaših kolega, ja znam da su i saborski zastupnici su o tome i dizali pitanja, političari, mediji, svi smo uvijek se pitali, kad, jel budimo realni, vaša specijalizacija, koliko god je i vi plaćali, dijelom je plaćamo i mi porezni obveznici. I onda nas iznenadi kad ja, mladi specijalist, recimo neurokirurgije, nakon što je završio specijalizaciju, ode vani. Tako je.
Zašto oni najviše odle vani? Je li što, ne valja plaća, nisu dobri ugovori ili o čemu se točno? Ukupno nezadovoljstvo. Znači nezadovoljstvo sustavom, nezadovoljstvo plaćom, nezadovoljstvo edukacijom koju dobivamo. Sad trenutno imamo brojke 830 do 900 liječnika je u zadnjih godinu dana predalo dokumentaciju da izlazi iz zemlje. Od 15.700 liječnika u državi, to je ogroman manjak koji bi otišao, znači manjih liječnika koji bi mogu biti na raspolaganju za pružanje zdravstvene njege. Još je više poražavajuće što 15% sveukupnog broja liječnika u Hrvatskoj je iznad 60 godina koji odlaze uskoro u mirovinu. Znači to je opet brojka od 2300 liječnika koji neće više biti na raspolaganju. Od edukacije koja je prošla, znači nakon fakulteta, 450 ljudi je sada upalo u komoru. Njih malo okvirno pola je već predalo papire za izlazak iz zemlje. Znači, ogroman sifon ljudi koji izlazi iz sustava, jer će to kasnije biti ogromno opterećenje na samo zdravstvo. Mislim da je pandemija bila jako dobar primjer takve problematike manjka liječnika i manjka, odnosno u principu liječnici koji su se bavili administracijom koja nam oduzima vremena baviti se sa pacijentima. Znači, javljanje na telefonu, odgovaranje na mailova je jedan dio posla koji su se liječnici samo bavili, a pandemija je bila odličan prikaz situacije u kojima niste mogli doći do svojeg liječnika ni u kojem slučaju, možda čak i danima. Ne može odgovarati na mailove, onda opet ne pruža adekvatnu zdravstvenu njegu samim pacijentima kojima dolazi tamo jer radi na 2+ radilišta. Svi samo odlaze. Ja sam jedan od liječnika koji je isto tako predao papire i trenutno tražim posao vani. Što će biti od toga ne znam, ali sam odlučio stvarno da odlazim. Da je to. To je kap koja je prelila čašu, je ova pandemija koja biti pokazala sve. Ali evo recimo, da ne bi vi i vaši kolege otišli vani, što treba napraviti, kako poboljšati vaše uvjete rada, pa na kraju sigurnost pacijenata? Znači, u našim zahtjevima koje smo poslali samo ministarstvu i govorimo već mjesecima u medijima, kategorizirali smo ih u 4 kategorije. Prvo je poboljšanje statusa, odnosno reforma zdravstva koje smo prethodno spominjali, znači smanjenje liste čekanja, digitalizacija, nadzor samih liječnika. Evo recimo, ja se ispričavam, moram vas to malo prekidati, ja vas prekidam cijelo vrijeme, ali koliko je problem napraviti tu digitalizaciju zdravstva? Koliko je to... Nije. Stvarno nije. Mi smo ušli, hvala Bogu, imamo prijatelje koji su u IT, informatičari i slično, koji su rekli da stvarno nije nikakav problem, samo se treba napraviti softver i to se stvarno ustabili. Zapravo, softveri već i postoje. Samo ih se treba međusobno povezati. To nije toliki problem. Da. Idemo sada, ok, digitalizacija, što još treba napraviti? Zahtijevamo mogućnost pregovaranja za svoja prava, s obzirom da ne postoji zakon o radnom pravnom odnosu liječnika i priznavanje reprezentativnosti Hrvatskog liječničkog sindikata. Reforma specijalističkog usavršavanja, znači bolja edukacija, bolji pristup mladim liječnicima u drugim sustavima i drugim načinom obrazovanja i slično. Te izmjene uredbe o koeficijentima složenosti posla u javnim službama, znači povećanje koeficijenta plaća, s obzirom na, kao što sam rekao, 11% njih je samo zadovoljno plaćom koju dobiva. Ostatak je apsolutno, smatra da s obzirom na posao koji radi su apsolutno nezadovoljni i razočarani su kompenzacijom. Rekli ste samo, još sam vas to htio pitati, kad pogledate naš zdravstveni sustav, s obzirom na novac koji u njega svi plaćamo, uljeva se, negdje sam čitao da jedna bolnica u Bostonu obradi kroz mjesec 50.000 pacijenata. Hrvatska cijela, sve bolnice u Hrvatskoj obrade cca toliko pacijenata. Koliko je s obzirom na sve ovo što vi govorite, i odlazak liječnika, i umirovljenje liječnika, i s druge strane, i naše stanovništvo stari, to povlači jednu totalno drugu medicinu za sobom. Nije isto pedijatrija ili gerijatrija. Nisam se mogao sjetiti kako se zove. Dakle, to povlači i kompletan cijeli sustav zdravstveni na promjenu. Mm-hmm. Koliko se to uopće radi na tom?
Pa jako malo. Znači, prilagod, odnosno adaptacija sustava na, upravo što ste rekli, znači starenje populacije, što povlači jako puno komorbiditeta sa sobom, je veliko opterećenje na sam sustav, jer se ne mijenja. Mi cijelo vrijeme imamo isti sustav i ništa se ne radi na tome da se takav sustav poboljša na način da bude pristupačniji bilo kojoj dobnoj skupini na bilo kojem dijelu Republike Hrvatske. Znači, imate centre u Hrvatskoj koji nemaju osnovne dijagnostičke procese, odnosno metode, kako bi pružili terapijski postupak. Rengeni koji su zastarili, magneti koji su starine, koji ne mogu pružati adekvatnu dijagnostiku. Pacijenti koji odlaze iz drugih centara za Zagreb, karikirano za Zagreb, ali ima jako puno ljudi koji dolaze iz Dalmacije, Istre i Slavonije, gdje opet onda ne možemo pružiti adekvatnu njegu lokalnom stanovništvu, jer imamo ogroman priljev iz drugih županija. Jer opet ni njima, zato što oni nosto putuju gore-dole. Jer tamo njega možda za njih nije adekvatna, odnosno oni smatraju da je neadekvatna i sami liječnici tvrde da se može puno toga promijeniti. Tako da imamo jako puno posla. Ja se nadam da će vam ovaj prosvjed uspjeti, da će napokon do javnosti doći, do onih odgovornih za sva ta pitanja, će doći, ono što bi se narodski reklo, iz guzice u glavu, pa da nešto naprave. Hvala vam puno na gostovanju.